Svaki okrugli broj je važan, a pogotovo onaj troznamenkasti, kojeg je nedavno proslavio i sveučilišni glasnik. Prvi urednik bio mu je Tomislav Levak, a posljednjih 7 godina uređuje ga profesor Robert Raponja. Došli smo do 100. broja, što znači da su sve sastavnice marljivo, predano i posvećeno pratile aktivnosti koje se događaju na njihovim sastavnicama, sve konferencije, skupove, znanstvene, umjetničke skupove mi smo promovirali, sve značajne događaje, a dakako da smo itekako orijentirani prema studentima, studentskoj populaciji, pratimo njihove uspjehe u bilo sportske, bilo u znanstvenim dosezima ili umjetničkim, a isto tako ono što je vrlo važno je da kroz svih 100 glasnika smo promovirali projekte koje se događaju na sveučilište i provodi ih naše sastavnice. Usmjeren prije svega na lokalnu, ali i regionalnu pa i nacionalnu zajednicu, ovaj glasnik doprinosi različitim sferama studentskog i društvenog života. Sveučilišni glasnik izlazi jedanput mjesečno, uvijek uredništvo odredi temu u skladu sa ritmom vremena. Jel? Naprimjer, iduća tema za idući glasnik je alumni događanja na našem sveučilištu. Svaka naša sastavnica ima vrlo aktivne alumni klubove koje su most između prakse i studiranja našim studentima. Vrlo je značajan institut alumni mentora, a isto tako alumni klubovi imaju interesa povezivati se sa gospodarstvom, odnosno sa institucijama koje nakon toga zapošljavaju naše studente. U nastanku sveučilišnog glasnika sudjeluju sve sastavnice Osječkog sveučilišta i to se rado odazivaju. Glasnik je moj osobno jedini nekako prozor u novinarstvo, nisam inače dio te profesije, ali me uvijek fascinira koliko je, s obzirom na broj sudionika, sastavnica i dopisnika, zapravo to nekako učinkovit i uhodan mehanizam koji funkcionira, evo, 100 brojeva i 10 godina unazad, tako da nekako čini mi se da možda i zbog tog velikog broja različitih članaka i tekstualnih doprinosa također dobivamo na dinamici ove publikacije. A ono što je najvažnije, glasnik je rado čitan među studentskom populacijom za koju se uostalom i radi. Pravi recept za tako nešto uvijek slušati te svoje studente i uvijek nekako slijediti njihov glas i sugestiju, jer to se pokazalo dobrim receptom i u kvaliteti nastave i u njezinom kontinuiranom unapređenju, pa onda tako i u popularnosti i životu jednog medija. Glasnik je dostupan i na internetskim stranicama, tako da ga studenti koji žele biti informirani o studentskom životu Osijeka mogu čitati i u tom izdanju.